Zaštita prava transrodnih osoba jedna je od ključnih stavki Nacionalnog programa za zaštitu ljudskih prava 2013. do 2016. Istaknuto je na sjednici Povjerenstva Vlade Republike Hrvatske za ljudska prava na kojoj se raspravljalo o pravima transrodnih osoba. Arijan Kajtezović je kao predstavnik udruge Trans-Aid Croatia, koja se bavi zaštitom i promocijom prava transrodnih osoba, održao kratku prezentaciju vezanu uz pravne i medicinske probleme s kojima se transrodne osobe susreću. Naglasio je da iako u Hrvatskoj postoji pravni i medicinski okvir koji regulira ovo područje, još uvijek nije usvojen sustav jednostavne, uslužne, educirane i susretljive administracije, koja bi transrodnim osobama izlazila u susret te im pomagala u rješavanju njihovih problema. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova Višnja Ljubičić je istaknula kako je u suradnji s udrugom Trans-Aid Croatia utvrđeno kako niti zakonodavni okviri, niti institucionalni mehanizmi ne omogućavaju transrodnim osobama uređen medicinski i pravni postupak promjene spola ili odabira života u drugom rodnom identitetu. Svi identiteti su jednako vrijedni. U tjednu iza nas odjeknula je vijest o izjavama modnog dvojica Dolce i Gabbane. Našli su se na udaru žestokih kritika zbog izjava o sintetičkoj djeci gej parova i iznajmljivanju maternica, zbog čega su dobili i podršku desničarskog senatora Federica Chiavarolija. Nisam uvjeren da bismo djecu trebali stvarati umjetno, kemikalijama, kako ih ja zovem, sintetičku djecu. Maternice koje se iznajmljuju, sperma koju možete izabrati iz kataloga. Psihijatri nisu spremni suočiti se s posljedicama tih eksperimenata. Jedna je od izjava iz intervjua koji su dali talijanskome magazinu Panorama. Jedna od prvih slavnih osoba koje su oštro osudile izjave Dolce i Gabbane bio je Elton John, otac dvoje djece koja su rođena zahvaljujući surogat majčinstvu, pa je on pozvao i na bojkot njihove modne kuće, a pridružili su mu se i mnogi drugi. Inače, tradicionalna obitelj glavni je motiv nove modne kampanje Dolce i Gabbane, čija je nova kolekcija nazvana Viva la Mama, a njihova kampanja na društvenim mrežama poziva ljude na objavu obiteljskih fotografija. Dolce je pojasnio kako su kampanjom htjeli potaknuti obitelji da se drže skupa. Neposredno nakon toga na svjetlo dana je izašao njihov intervju za talijansko izdanje Vanity Fair iz 2005. godine u kojem je Stefano Gabbana izrazio želju da postane otac, i to uz pomoć surogat majke. U svibnju 2009. u intervjuu za Telegraf modni je dvojac pak izrazio želju za posvajanjem djeteta. Što ih je nagnalo na drastičnu promjenu stava nije poznato, no ovih dana uživaju snažnu podršku medija i političara koji se bore protiv LGBT prava, a čak su pokrenute i peticije podrške modnom paru koji kritizira gej ideologiju. Većina Slovenaca smatra da se o zakonu kojim su prava istospolnih zajednica izjednačena s heteroseksualnima ne bi trebalo odlučivati na referendumu, no kad bi do njega došlo, većina bi glasovala za njegovo ukidanje. Rezultati su ankete koju je objavilo Ljubljansko delo. Zakon o bračnoj zajednici i obiteljskim odnosima, čije su izmjene prije 2 tjedna prihvaćene u slovenskom parlamentu, čime je i istospolnim parovima omogućeno posvajanje djece, na mogućem bi referendumu podržalo 36% ispitanika. Njih 50% glasovalo bi za njegovo poništenje. Sličan zakon o većim pravima istospolnih zajednica u Sloveniji je na referendumu bio odbijen prije 3 godine, no sada su referendumska pravila promijenjena i puno je teže osporiti zakon potvrđen u parlamentu. Naime, da bi do toga došlo, referendum prvo mora dopustiti Ustavni sud, protiv zakona na referendumu mora glasovati većina onih koji izađu na glasačka mjesta, ali i najmanje 20% od ukupnog broja slovenskih birača. Prvi put u američkoj povijesti održano je indijsko-lezbijsko vjenčanje uz veliku raskošnu proslavu. Novopečene mladenke su Shannon i Sima, koje su se upoznale u rekreacijskom kampu na satu fitnessa koji je podučavala Shannon. Njihovo je živopisno vjenčanje ovjekovječila fotografkinja Steph Grant, specijalizirana za gej vjenčanja. Sudjelujem na takvim vjenčanjima već godinama i počašćena sam zbog toga što su me Shannon i Sima odabrale da fotografiram njihovo vjenčanje. Tradicionalna indijska ceremonija vjenčanja uključuje brojne drevne običaje, uključujući i tradicionalno vezanje čvora, a kako na indijskom vjenčanju nema prvog poljupca, Shannon i Sima su to kasnije nadoknadile. Na zabavi koja je uslijedila održane su zdravice, a sretniji je par uživao i u prvom bračnom plesu. I kako je fotografkinja Grant primijetila, bilo je očito da su Shannon i Sima voljene i zaljubljene.
Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.